Evo me sada na mjestu odakle mi je lakše snimanjem predočiti situaciju na tom izuzetno erozivnom mjestu na obali. Gdje što more, što na drugi prirodni način, ogromne gromade stijena jednostavno se obrušavaju tu u more. Evo pogledaj. Ove gore samo što nisu se survale. Pogledaj. I oni tu misle napraviti nekakav prolaz. Naravno da je takav prolaz moguće napraviti. No kako bi spriječili daljnju eroziju, ja to ne vidim. A pogotovo, to nema nikakve veze sa šetnicom, zato što je u svakoj varijanti bi takav trotoar bio preblizu moru i od takve šetnice ne bi bilo apsolutno ničega. A kamoli zamjenski put za javni put Vlaha Bukovca koji nam se veleizdajnički želi oteti.